Ne otvara se u Novoj Gradiški šampanjac samo tako, no ova je prilika bila uistinu posebna. Radilo se naime o službenoj potvrdi kako će od jeseni krenuti studij sestrinstva. Uspjeli smo dobiti potvrdu o upisu preddiplomskog sveučilišnog studija sestrinstva za Novu Gradišku pri fakultetu, Medicinskom fakultetu u Osijeku i dobili smo potvrdu o upisnih studijskih programa Republike Hrvatske, što je došlo prije 13. srpnja, kao što i ovdje piše. Znači, pravna procedura i svi ostali preduvjeti su stvoreni za početak studija sestrinstva u gradu Novoj Gradiški u akademskoj godini 2015-2016. godina. Razgovori s Medicinskim fakultetom sveučilišta u Osijeku započeli su još prije nekoliko mjeseci, a sve je finalizirano 21. svibnja uz konačnu potvrdu nadležnog ministarstva. Radi se o nečemu što bi moglo imati višestruko koristan učinak. Očekujemo i, evo, ekonomsko-financijski značaj za grad Novu Gradišku, prije svega mislim na obrtnike, male obrtnike, ugostitelje itd. jer će u gradu živjeti se malo drugačije u vrijeme studija i održavanje studija. Započinjanje rada ovog studija sestrinstva daći će i posebnu dimenziju naše općoj bolnici Nove Gradiške, dok evo, dogledno skoro vrijeme, uvjeren sam i siguran, vratimo joj pravni subjektivitet, onaj koji zaslužuje, jer 169 godina postojanja i rada naše opće bolnice zaista zaslužuje jedan drugačiji tretman. Nastava će biti organizirana u sklopu Pučkog otvorenog učilišta, a planirana je upisna kvota je 60 studenata. Postoji uvjerenje kako će barem polovicu tog broja činiti medicinske sestre koje već radi u Novogradiškoj bolnici, a razlog je itekako uvjerljiv. Taj studijski program u kojem pričamo, to je sveučilišni preddiplomski studij sestrinstva, je usuglašen i na razini nacionalnog prostora, gdje je definirano oko 85% zajedničkog kurikuluma svi učilišta koji izvode ovaj studijski program u Republici Hrvatskoj, a on je usuglašen sa direktivom Europske unije iz 2006. godine i nadopunom iz 2013. godine, u kojoj je onda, koja je zadana u smislu reguliranja minimalnih uvjeta obrazovanja za sestre i za još neke profesije, prvenstveno poručju biomedicine. To znači da studenti koji završe ovaj studij, koji dobiju diplomu prvostupnika sestrinstva, su apsolutno prepoznati bez jakog dodatnog procesa prepoznavanja u svim državama Europske unije. Dekan Medicinskog fakulteta u Osijeku naglasio je njegovu jedinstvenost u Hrvatskoj, jer malo bitko pomislio da će u Novoj Gradiški pokrenuti sveučilišni preddiplomski studij. Ono što je bitno reći za studij sestrinstva ovdje, da je Andrija Štampar bio taj koji je prihvatio model da, znači, ako sestra mora biti, djelovati preventivno, prosvjetitelj biti, znači, govoriti o prevenciji, zaštitu zdravlja i na taj način biti neki vid učitelja. On je želio da su te sestre visoko obrazovane. Mi samo slijedimo ideje i misli velikih ljudi koji su ovdje živjeli. Ugovor o pokretanju novog studija potpisan je na 4 godine, no već sada se planiraju novi koraci. Što se smještaja tiče, iz grada i županije napominju kako postoji prikladan prostor unutar bivše vojarne, pa se očekuje od vlade ministarstva odluka kojom bi se takvi objekti prepuštali jedinicama lokalne samouprave. Zadovoljni dolaskom studija u Novu Gradišku su i u županiji. Danas više ništa nije isto. Nova Gradiška ima visoko školstvo ovdje i to je doista jedan lijepi početak jedne nove priče o kojoj su mnogi sanjali, a evo mi smo je uspjeli dočekati. Hvala vam lijepo i bit ću vam tu velika potpora i ja sam uvjeren da će ovakve institucije još doći i ostati u Novoj Gradiški. Početak lijepe priče. Šampanjac je uistinu bio prikladan jer premalo je dobrih vijesti.